Hrvatska ženska rukometna reprezentacija upisala je 3 poraza u kvalifikacijama za europsko prvenstvo koje se igra krajem godine u Francuskoj. Bodove za prolazak tražit ćemo u zadnja 2 kola kada gostujemo u Švicarskoj, te smo domaćini Ukrajinkama. Situacija u skupini dodatno se zakomplicirala nakon što su Švicarke 2 puta pobijedile Ukrajinu, što znači da naše djevojke moraju svladati upravo te 2 reprezentacije da bi vidjele europsko prvenstvo. Ma, ambicije su iste, rekli smo to već na početku kad smo se razgovarali, ambicije su doći na europsko prvenstvo i tu sve prestaje. Znači, ove 2 utakmice mi teoretski trebamo svoje 3 boda, s tim da ne smijemo izgubiti u Švicarskoj. Mislim da uopće nema razmišljanja, tako da idemo negdje igrati na nerešeno i takve stvari. Naš zadatak je pobijediti obje utakmice, Švicarsku kod njih u Surzeu, mada moramo znati, Švicarska je vrlo ozbiljna reprezentacija i oni su evo sad već krajem ovog tjedna se skupljaju u Njemačkoj, jer je trener njihov Albrecen radi u Njemačkoj i kod njega će biti na nekim polupripremama. Mi ćemo se skupiti u subotu, uspjeli smo pomaknuti par dana i to je jako dobra stvar da možemo dobiti 2-3 treninga više i jednostavno velim ići pobijediti oba 2 utakmice jer ove cure zavređuju da ih se vidi na velikom takmičenju, da bude pod svjetlima velikih pozornica i da se takmiče sa najboljima. Svjestan pogrešaka u prvim susretima, Nenad Šoštarić zna u kojem pravcu treba usmjeriti naše djevojke. Ma da, odlučili smo igrati zadnju utakmicu u Vukovaru već u priči kad smo počinjali pripreme i mislim da je to izuzetno dobra stvar i to je utakmica u gradu u kojoj motivacije ne treba. Prema tome, ja samo pozivam sve dobre, drage ljude iz Slavonije da nas dođu posjetiti, da nam pomognu u toj čitavoj priči, jer mi ćemo sigurno staviti srce na parketu. Ljudi su davali puno više, mi ćemo dati koliko mi možemo. I za kraj, čestitke na kupu sa Lokomotivom, bilo je lijepo. Hvala. Pa, mi radimo i rekli smo, to je jedan proces koji se razvija. Evo 2 godine za redom smo osvojili nekakve kupove, prvo europski, sada hrvatski kup. I naša tendencija će i dalje biti da osvajamo bar jedan nekakav trofej godišnje, da obog i više, ali da prije svega razvijamo naše domaće igračice i da stvaramo ponovo igrače za reprezentaciju. Jer kad nema Lokomotiva igračica, onda je vrlo teško u reprezentaciji. Nenad Šoštarić, znak jednakosti, osvajanje trofeja. Hvala vam lijepa. Hvala vam.